I pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft BMK preživljavanje. I da ekipa, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Mislim da sam u prošloj epizodi bio ono govorio kak je ono bila priprema za onaj monument i to da ćemo fino lijepo to raditi vjerovatno u sljedećoj epizodi ili tako to. Ali planovi su se malo promijenili. Kao što možete vidjeti po naslovu videa, radimo nešto drugo. Ono što radimo je nadograđujemo ovu našu farmu pčela. Kao što znamo, prije nekoliko epizoda bio sam napravio ovu ovdje farmu pčela i to jako lijepo izgleda. Ali ovo je više bilo početak toga svega, znači ovo je više bio estetski vanjski dio. Ono što ćemo danas napraviti je zapravo ispod ove farme. A to je da ćemo ovdje tu iskopati naravno prolaz koji će pod zemlju voditi. Gdje ćemo napraviti jedan prostor gdje ćemo napraviti automatsku farmu za skupljanje ovog meda. Jer med mi je uskoro vrlo potreban za neke projekte koje imam u planu raditi. Prvenstveno što se tiče spona. Tako da, med mi je vrlo, vrlo potreban uskoro, tako da zato ćemo danas fino lijepo raditi to. Aj, bit ću iskren, nisam s Rampadžinjom dogovorio uopće mogući termin za snimanje monumenta i tako to, tako da, yeah. Ali prije nego što se bacimo na gradnju toga, da vam pokažem šta sam ja bio napravio po pitanju ove naše vile. Kao što možete vidjeti, ovdje sam napravio male preinake, može se reći, odnosno dodao sam ovdje stepenice koje vode na kat, znači i sa jedne i druge strane ćemo imati ove stepenice koje znači ovdje vode na drugi kat što će biti. Znači vrlo jednostavno ove spiralne stepenice, mislio sam možda dva bloka napraviti, ali nekako ovako ove male jednostavne s obje strane mi ljepše izgledaju. A s ove tu stražnje strane smo napravili istu stvar, samo što vodi ovdje dolje u ovaj naš podrum koji će postati jedno ogromno skladište, vrlo vjerovatno, a možda napravimo još nešto ovdje dolje, ali da, eto, tako da malo sam to bio napravio i onda sam ovdje napravio ove razdjelnike za prostorije koje će biti ovdje na donjem katu, znači ovdje imamo jednu prostoriju, ovdje imamo drugu, tehnički i ovdje tu možemo još napraviti nešto u sredini, ali to ćemo sve vidjeti kada ćemo to raditi. Prva stvar je da trebamo otići gore na našeg trenutnog skladišta što koristimo, odnosno i naše trenutne kuće, i napraviti par stvari koje su nam potrebne. I da, dobra stvar, još uvijek bio sam dosta igrao malo ovako u slobodno vrijeme, neke ovako random stvari šta sam gledao šta bi radio i to, i za sada se još nije ni jednom ovaj naš automatski pekač kokoši zapalio ponovo sam od sebe, tako da to je napredak definitivno. Ok, ono što mi treba definitivno je, treba će nam redstone, treba će nam jedno 5 lukova, da li ovdje ja imam neke lukove koje mogu iskoristiti, imamo ovaj. A ostale ćemo onda morat kreftat, nema druge. Uglavnom, prva stvar koja će nam trebati je dispenser, odnosno treba će nam 5 dispensera, ali za sada imamo samo za jedan za kreftat. Zapravo još mi u inventoriju treba biti i kvorc. 5 komada će mi biti dovoljno. I da li ja imam šta kamenja? Imam, super. Jer sljedeća stvar koja nam također treba je redstone komparator. A da, i za redstone komparator trebam redstone torčeve. Dobro, treba ću 5 komada. Zapravo 3 puta treba ću 15 komada redstone torčeva. Ok, imamo 15 redstone torčeva. To bi sada trebalo biti dovoljno za 5 redstone komparatora. Super. Imamo 5 redstone komparatora, znači sada nam još samo trebaju dispenseri za koje trebam ovdje uzeti onda string, budući da ih moram fino lijepo solo kreftat. Ok, znači imamo već jedan, trebat ću 4 luka. Jel su mi 4 su mi taman ovdje bila i stala. I onda trebamo fino lijepo jedan dispenser, to jest trebamo ih 4 komada.
Zašto on meni ne da da ih više napravim? A da, zato što se lukovi ne mogu stekati. Da, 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 da. Ok, to su neki ovako početni početni ovi mehanizmi koji nam trebaju za ovo. E sada, da li ja ovdje imam nešto slebova? Opa, imam ja slebova na bacanje. Trebao bi napraviti beehive. Koji iskreno nisam ni siguran kako se točno radi. 5 minutes later. Da, ono što nisam bio uračunao je da će mi trebati zapravo honey kombovi i za ovo tu. Ja honey komba nemam ništa ako se ne varam već skupljenog. A dobro, da li ja ovdje ono imam nešto campfire, negdje sam vidio campfire. Nisam vidio campfire sada. Ja moram ovo bolje organizirati, majko mila. Da li mogu ja napraviti još jedan campfire? Mogu, super. Napravit ćemo dva campfire-a, tako da fino lijepo. E, mogu bi odmah uzeti shears-e da ne zaboravim. Da, na kraju ćemo morat malo skupljati i beehive, da možemo fino lijepo napraviti košnice. Ali, dobro, ja sam mislio da ću samo morat trošiti vrijeme na razmnožavanje pčela, ali ne, trebat ćemo i na skupljanje samog, kako se zove, beehive-a. Hajva. To jest ne beehive-a, nego ovih honeycomb-ova. Dok čekamo da ponovo možemo skupiti honeycomb, možemo zapravo napraviti sljedeće stvari koje su nam potrebne. Prva od tih stvari je što nam treba 5 hopera. Znači imamo 5 hopera i još ćemo napraviti također 5 chestova. To jest, ne trebam raditi 5 chestova, skoro sam napravio ogromnu grešku, trebam samo jedan double chest i to je to. Točnije, tako da, da. Zanima me da li ja možda ovdje imam već negdje možda kreftane ljestve. Nemam, ali imam ove trapdoorove, to će mi također trebat. Stringovi mi više ne trebaju, tako da si mogu malo osloboditi inventory koji mi je trenutno krcat, budimo realni. Dobro, onda bi mogli također napraviti i nešto ljestvi. O, gospodin Wandering Trader, pa dobar dan, nisam vas dugo već vidio u svojoj bazi, šta prodajete? Apsolutno ništa. Da sam ko ostali youtuber i za ovo bi vas kokno, ali imate sreće, dobar mi je dan, pa ću vas ostaviti na miru ovaj put. Imate sreće što sam dobre volje. Kada smo već ovdje? Pa jeste brzo nestale, čovječe, taman sam htio... malo ih razmnožit, ali dobro. Ok. Otići ćemo onda za 6 nivoa dolje. Što da ne. Ovako, mislim da je to zapravo i sasvim dovoljno. Sada, da li ćemo imati dovoljno prostora za iskopat neku malo poveću prostoriju, to ćemo vidjet. Prvo ću napraviti po 3 bloka u svakom smjeru. Ok, napravio sam ovu prostoriju. Definitivno ju treba još malo proširiti. Tako da proširit ću ju uglavnom u ovom tamo smjeru. Pa ćemo na tom zidu zapravo i imati samu farmu. Dakle, nisam siguran koliko daleko možemo se širiti. Jer blizu je obala s ove strane. Tako da moramo i to uračunati. Ali mislim... da ovo što smo sada iskopali, još ova dodatna 3 bloka, da je to sasvim, sasvim dovoljno. Najviše me strah ovdje plafona. Tu imam osjećaj da ćemo prije naići na rupu nego sa strane, ali sada mislim da je to dovoljno široko jer imamo, to je 3 bloka. I onda imamo ovo. Da, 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 to će biti sasvim, sasvim dovoljno za našu farmu.
Najjednostavnije koristit ćemo fino lijepo cobblestone, znači 3 bloka to treba biti. Tako, pa ovo smo čak i perfektno napravili. Znači, ovo to vam izgleda, znači ova farma izgleda ovako. Ovdje se nalazi double chest. U taj double chest ide red ovih hopera. To je prvi dio farme. Zatim, ovaj stražni dio podižemo za 2 bloka. Ovdje tu ćemo zapravo trebati za još jedan ovako blok podići ovaj cijeli plafon. Ali mislim da taman imamo... Ok. To baš i nije dobro. Ali dobro. Ok, radimo, znači imamo tako, uzimamo redstone repeatere koje postavljamo ovako. Link na ovaj tutorial ćete imati u deskripciji, što sam ja napravio na svojem kanalu, tako da možete fino lijepo popratiti. Ono što definitivno trebamo ovdje napraviti je ovako, ovdje će ići redstone, zatim ovdje ponovo ide red cobblestone. Tu također ide redstone. Ovdje ide redstone. I trebao bi... Zapravo mogli bi ovdje jedan crafting table napraviti najbolje. Jedan crafting table. I trebam napraviti nešto cobblestone slabova. Slabovi su zapravo vrlo, vrlo bitni. Ovdje tu na vrh postavljamo red njih. I ovdje... Također ubacujemo redstone. Tako, dobro. Znači imamo tu i onda ovdje također ide... sad sam napravio grešku. Na blok nisko sam postavio. Ovdje također idu ovako cobblestone slabovi. Samo što ih ne mogu odmah ovako postaviti, već moram ovako i onda ovako redoslijedom postaviti... Moram ovako redoslijedom tako da mogu postavljati cobblestone da to fino lijepo radi. Kad smo već ovdje, možemo fino lijepo odmah ovdje postaviti ove dispensere, koje ćemo također morati napuniti i sa shearsima. Srećom mi je ostalo ovdje irona, tako da mogu odmah napraviti 5 komada shearseva. Znači svaki ovaj će imati jedan shear, tako da može skupljati fino lijepo te honeycombove. Po pitanju ovog poda, ovdje ćemo fino lijepo iskopati ovo sve i budući da ovdje treba biti kao neka trava, da to može fino lijepo funkcionirati kako spada, postavit ćemo fino lijepo ovako zemlju, samo naravno moram dovesti i jedan blok ovaj koji baš ima travu kako bi se ovdje trava i nastavila širiti. I također trebamo ovdje postaviti cvjetove koje će... pčele moći koristiti za oprašivanje. I ovdje također postavimo ovako jedan slab, tako kad stoji košnica da to fino lijepo radi definitivno kako spada. Da li su ovdje one već skupile? O, super, jesu, skupile su nešto honeycomba. Opa. I još. Super, polako se to skuplja da možemo i to fino lijepo završiti. Ja ću ovdje uzeti ovu jednu travčicu kako bi mogao dolje posaditi da se fino lijepo trava širi. No, gospodine, vi ste još uvijek ovdje. Nije da mi se to sviđa. Ali ide. Uzet ću odmah kad sam već ovdje se popao i jedna vrata, jer će nam također dobro doći. E sada da vidimo koliko točno košnica mi već možemo napraviti. Možemo 2-4 komada. Ok, znači uskoro ćemo imati sve potrebne košnice, što je super. Ono što ja trebam ovdje je nešto redstona, jer totalno sam ostao bez redstona. Ovdje imamo fino lijepo fortune i sad ćemo dobiti dovoljno redstona za sada koliko nam je potrebno kako bi ova farma mogla funkcionirati. Farma je zapravo vrlo jednostavna, postoji način da se i sa observerima i pistonima napravi, ali po meni to je malo čak i dosta onako nepotrebno jer se samo... zakomplicira proces koji je zapravo dosta, dosta jednostavan. Ono što bi sad prvo htio napraviti
Ok, možda ovo cvijeće kad razmislim nisam još trebao postaviti. To ćemo fino lijepo postaviti zapravo na kraju. Ok. Postavit ćemo ove košnice ovdje da budu spremne. A ono što mi možemo napraviti je završiti ove ovdje cobblestone stvarčice. Tako da ovo bude fino lijepo povezano. Kao što sam bio rekao u tom svom tutorialu koji sam radio, ovdje su slebovi, tako da ova veza se povezuje s ovom i automatski se povezuje s ovom tu gore vezom. Ako se pitate zašto sam bio uzeo ova vrata, ta vrata sam bio uzeo da ih postavim ovako ovdje, tako da možemo ulaziti u područje košnica i to. A ono što sam ja u međuvremenu zapravo zaboravio što bi još mogao postaviti je naravno i staklo koje bi ovdje trebalo biti. Ali dobro, ono što sad definitivno bi trebali napraviti je razmnožiti pčele kako bi ih mogli dovesti ovdje. A to je lakše reći nego napraviti, ali dobro, one su trenutno ovdje fino lijepo vani. Tako da ćemo ih zapravo i moći malo razmnožiti. Tebe sam ti. Tako, dobro. Super. Vratim se kada završim razmnožavanje ovih pčela. Zapravo, gospodine, vi ćete trebati zapravo poginut. Trebat ću vaše lice. Ok, don't be mad. They really be mad. One eternity later. Razmišljam kako bih htio napraviti dolje, urediti ovaj prostor, jer to nisam iskreno bio razmišljao. Ono što mi pada na pamet je da koristimo neku kombinaciju birča, budući da je neka staklenka te neke bijelkaste boje, da koristimo fino lijepo znači birch. Ovaj iron mogu i ostaviti da mi ne smeta. Birch, i mislio sam onda honey blokove također da ukomponiramo, naravno mi njih trenutno nemamo. To ćemo možda morati ostaviti za naknadno ubacivanje, ali dobro, ajmo se mi spustiti dolje u taj prostor, pa da prvo vidimo kako ćemo to urediti i srediti, jer iskreno, razmišljao sam samo kako da postavim farmu, ali nisam uopće razmišljao kako da ju izdizajniram. O, super, ovdje su već pčele ponovo skupile nešto ovih honeycombova. Prvo bi možda iskopao ove čoškove. I tu bi onda ovako ubacio birch stupove, koje bi naravno stripovali. I to bi naravno mogli napraviti odmah i sa ove strane. Zatim bi maknuo naravno ove ljestve. Tu bi trebao skroz do vrha najbolje postaviti ovako birch. Koji će imati ovako blagu tranziciju. Ovdje će zapravo neka ide skroz do ovako gore birch. Zatim ćemo napraviti nešto birch stepenica. I onda sam razmišljao da postavimo ovako birch stepenice. Ovdje i ovdje u sredini gdje ostaje ovaj dirt blok. Tu bi ubacio onda kao te honey blokove. Što je to bilo? Zanimljivi zvukovi, moram priznat. Da, iskreno, mislim da mi se to sviđa, tako da idem to napraviti i na ostale zidove. Ok, ovdje sam napravio fino lijepo i ovaj okvir kod krova. Tako da i to bude tako ovdje postavljeno. Nemam više stepenica, tako da ih trebam još napraviti. Opa. Ok. Znači, tu će ići ti honeycomb blokovi. Što se samog stropa tiče, to nisam apsolutno ništa razmislio kako bi ga napravio. Mogu bi si ja prvo ove ljestve postaviti. Što se tiče ovog tu strašnjeg dijela,
Zapravo ovo sam napravio što se tiče ovog stupa barem. Taj stup bi zapravo mogao ovdje postaviti. Malo će izgledati čudno, priznajem. Ali, tako je najbolje. S ove strane trebam dodati još dvije stepenice, znači ovdje je mala, tamo su dva, ovdje je tri, malo je nesimetrično, ali dobro šta je tu je. A ovaj stražni dio ćemo zapravo zatvoriti kad je već sve s cobblestonom ovdje je izarađeno, neka to bude kao cobblestone zid. A van trebamo izaći kako bi ovdje popravili grešku, jer ovdje kao što možemo vidjeti je malo ova farma krenula virit van. Što sam i očekivao da će se desiti, ovdje sam bio napravio ovdje radi ove boce da kao bude ovako, ali dobro, ovdje ćemo napraviti ovako da je kao tak. Mislim da to i dalje dobro izgleda. Ne uništava puno dizajn ove boce, tu sa stražnje strane niko neće ni gledat, tako da dobro. Što se zapravo tiče samog stropa, mislim da je možda najbolje postaviti obični birch plankove. Mislim da je to nekako najbolje. Čisto je tako da to stoji. Pa možda možemo onda dodati još nešto s time. Ovdje smo već skupili nešto honeycomb-ova, tako da možemo eto recimo napraviti ovaj dizajn da vidimo kako to izgleda. Kako sam ja to zamislio. Da, iskreno sviđa mi se to. Mislim da će to savršeno se ovdje uklapat. Ono što meni ovdje treba je staklo. Uzet ćemo white stained glass, budući da smo to i gore koristili. Treba mi 10 komada. I da li mi još nešto treba? Mislim da ne. Zapravo treba. Napravit ćemo jedan lantern kako bi mogli imati fino lijepo rasvjetu. I sa ove dvije stvari zapravo mi onda smo i završili sami dizajn tog izgleda farme što se tiče dolje. Da li je ovaj blok, ne mogu to ja više pretvoriti. Ok, malo sam bio napravio jednu grešku, zaboravio sam napraviti još jednu ovu pčelinjak, ali dobro. Ono što sam htio napraviti je postaviti fino lijepo ovo staklo koje ovdje ide i naravno je da sam zaboravio 5 komada jer sam pametan. Ali zapravo to sam taktički ostavio, a sad ćete vidjeti i zašto. Ovdje neka ovo cvijeće bude spremno. Ovdje ću ostaviti ovo ovako otvoreno iz dva razloga. Kao što vidite ovdje već imamo nešto pčela. Tako da mi možemo ova vrata otvoriti i mislim da će one biti dovoljno inteligentne da shvate da mogu ići dolje u pčelinjake. Da pronađu same put, ali ako ne, budemo ih mi sami uzeli. I dovest ćemo ih fino lijepo ovako ovdje dolje. Šta one ne mogu... One eternity later. E tako, sad smo doveli ovdje fino lijepo ove pčele. I tako, one su sad ovdje unutra. Za sada ću ja privremeno iskoristiti par drugih blokova. Da one ne mogu unutra. Šta je sa tobom? Tako. Ok, zaboravio sam to zatvoriti. To je bilo malo glupo od mene, ali dobro. Ok, pčele su sada sigurno dolje. Jedna je malo ljuta na mene, ali dobro, šta je tu je. Znači, pčele smo stavili dolje. Ono što sada trebamo napraviti je otići po još stakla, da popravimo uopće kako to izgleda. Zapravo ne želim još odspavat, dok ne postavim fino lijepo staklo. Tako da idem i požurit zapravo s time. Da dok je noć postavim staklo. Jer po noći pčele spavaju. Tako da to mi je idealan trenutak za završiti ovo. Nemam pojma di ona jedna pčela nestala na kraju. Pretpostavljam da je možda pronašla ulaz. Što bi bilo poželjno.
Ali eto, s ovime je sada farma tehnički i gotova i zapravo kad razmislim, ovaj tu vrag mi se baš i ne sviđa, tako da ću postaviti recimo ovo. Zapravo sad sam dobio odličnu ideju, mogli bi ovdje iznad česta napraviti neku ovako dekoraciju i onda se ovaj cobblestone niti ne vidi. Pa da, to tak lijepo izgleda. Ovdje sada fino lijepo ove pčele kreću sa radom. Mene zanima da li su ove gore, prije nego što naravno odemo, mogao bi napokon postaviti i ovaj lantern ovdje da fino lijepo svijetli. Zanima me da li su ove tu gore pčele započele sa radom, da li su skupile, nisu ništa skupile. Dobro, mogao bi njih onda ovdje malo, zapravo ne, ove su pčele za dekoraciju ovdje zapravo, njih ne trebam razmnožiti. Logično da su ove odmah pobjegle unutra. Trebam samo malo honeycomba, malo. Skužio sam da će me u farmi zapravo užasno iritirati ovi dupli cvjetovi za samo razmnožavanje i neke druge stvarčice ako će trebati popravljati unutar farme. Tako da ako se ne varam, mislim da ovdje imam i ove sitne popije negdje. Tako je, uzet ćemo 5 komada ovih popija i s njima ćemo fino lijepo zamijeniti ove velike cvjetove. Tako da možemo lako množiti pčele, tako da, jer nam je cilj da dolje zapravo bude svaka košnica popunjena sa maksimalnim brojem pčela koje mogu biti. O, super, ovdje se taman skupio eto i honeycomb. Tako da možemo napraviti odmah ovdje dolje i finalnu košnicu. Dobra stvar je što ovdje još nisu izašle pčele van. Tako da možemo fino lijepo ove popije fino lijepo posaditi. Da li je ovdje se farma aktivirala? Ovdje se farma nije aktivirala. Dobro, uglavnom, s ovime bi ja zapravo ovu epizodu ekipa lagano priveo kraju. Nadam se da ste bili eto uživali u njoj, znam da je vjerojatno bila malo zbrda zdola cijelo vrijeme, da nisam ni sam iskreno znao kako bi ovo napravio i šta da radim, tako da, da. A znam zašto mi ovaj, ovo tu bilo me zeznulo. Ups, što ovo nije silk touch, Ok, sad sam napravio grešku, mislim sam da imam silk touch, dobro, nebitno. Ja ću ovo završiti van kamere, pa ću vam to pokazati u sljedećoj epizodi na početku kako to izgleda. Ja ću još dodatno ove pčele naravno razmnožiti. Nije mi to sad hitno da za sljedeću baš epizodu treba puno honeycomba, ali treba će nam podosta. Tako da, da, fino lijepo, sve to ćete onda vidjeti za šta ćemo koristiti u jednoj od narednih epizoda. Ali uglavnom, kao što sam rekao, priveo bi ovu epizodu kraju. Kažem, zbrda zdola je, tako da mislim da je vrijeme da ju lagano privedemo kraju. Uglavnom, ako ste bili uživali u ovoj epizodi, lupite taj like. Ako niste, možete naravno slobodno dislike. Komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, uživate u kontentu koji ja i Rampaginio radimo ovdje na BMK kanalu. To bi bilo sve od mene. Nadam se da ste bili uživali u videu, a mi se vidimo u nekom od sljedećih. A do tada... Doviđenja.